Iz svega srca vapijem, Jahve, usliši me, tvoja ću pravila čuvati. Prizivam te, pomozi mi, držat ću se otkrivenja tvojih. Tuga i nevolja nađe me, zapovijesti su tvoje, utjeha moja. Svim srcem svojim tebe tražim, ne daj da zastranim od zapovjedi tvojih. Loše sam činio, pa me snašla kazna, a sad se držim tvoga obećanja. Ti si dobar i činiš dobro. Pouči me svojim odredbama. Molim ti se iz svega srca, budi mi milostiv po riječi svojoj. Pogledaj na me i smiluj se na me, kao što radiš s onima koji ljube ime tvoje. U nevolji sam velikoj, Jahve, po riječi me svojoj poživi. Suze proliva duša moja od tuge, okrijepi me po riječi svojoj. Znadim, o Jahve, da su ti sudovi pravedni i da si me s pravom ponizio. Čezni, duša moja, za spasenjem tvojim, riječ tvoju čekam. Neka bude dobrota tvoja, utjeha moja, kao što si rekao sluzi svojemu. Zemlja je, Gospode, puna dobrote tvoje, naredbama svojim nauči me. Ja sam tvoj, pomozi mi jer tražim zapovijesti tvoje. Ja sam sluga tvoj, prosvijetli me da upoznam tvoje propise. Učini sluzi svojemu po milosti svojoj i naredbama svojim nauči me. Volim tvoje zapovjedi više od čistog zlata, zato tvoja pravila poštujem i mrzim svaki krivi put. Riječ je tvoja, žižak nozi mojoj i vidjelo stazi mojoj. Srž je riječi tvoje istina, vječan je sud pravde tvoje. Pomozi mi da razumijem tvoja učenja, da im se cijelim bićem podložim. Daj da razumijem tvoja pravila, razmišljat ću o tvojim čudesima.
Ne daj da krivim putem krenem. Blagoslovi me svojim učenjem. Želim ti biti vjeran, slijedim tvoje prosudbe. Bože, tvojih pravila se držim. Nikad ne daj da se sramotim. Nauči me, Bože, svojim odredbama, da ih mogu ispoštovati do kraja. Ruke su me tvoje stvorile i načinile. Prosvijetli me da naučim propise tvoje. Pomozi da živim po tvojoj zapovjedi, jer to me čini sretnim. Prekloni srce moje k svjedočanstvima svojim, a ne ka lakomosti. Ne daj da na isprazno pažnju obratim. Pomozi da na tvoj način živim. Daj da uvijek govorim istinu, jer oslanjam se na tvoju prosudbu. Usmjeravaj me kao što si obećao i ne daj da zlo nadamnom vlada. Tvoja me zapovjed mudrijim učini od dušmana mojih, jer je ona sa mnom vječito. Znam više od svojih učitelja, jer o tvojim propisima razmišljam. Razum stječem tvojim poukama, mrzim sve što vodi zlu. Ti si moj štit i moj zaklon, u tvoju se riječ ja uzdam. U srce pohranih riječ tvoju, da protiv tebe ne sagriješim. Blaženi oni kojih je put neokaljan, koji hode po zakonu Jahvinu. Blaženi oni koji čuvaju propise njegove, čitavim srcem njega traže, koji ne čine bezakonje, već hode putovima njegovim. Blagoslovljen si, Gospode, nauči me naredbama svojim. U imenu Tvoga Sina, Isusa Krista. Amen.